tiskovnoj konferenciji kluba gradskih zastupnika HDZ-a i HSLS-a. I na početku želim kazati kako smo iskreno zabrinuti s onim što smo jučer čuli i s onim što smo jučer čitali. Iskreno to smo zabrinuti za grad Zagreb i jasno za Zagrebčanke i Zagrebčane. Zašto ovo obraćanje danas? Zato jer smatramo da su mediji važan faktor stabilnosti grada Zagreba, važni su za propitivanje točnih informacija i traženje konkretnih odgovora. Na ove vrlo ozbiljne optužbe koje su jučer iznesene, a jučerašnja objava vezana uz okolnosti koje su se dešavale oko holdinga, ponovit ću, bila je šokantna, čak bih upotrijebio i riječ dramatična. Ali kao što vi mediji imate svoju ulogu, a to je točno i pravodobno izvještavanje javnosti, tako i mi gradski zastupnici u Gradskoj skupštini grada Zagreba imamo i svoju ulogu i moramo izvršavati svoju ulogu. I zato vas obavještavamo, već smo i jučer to najavili, kako tražimo hitno sazivanje izvanredne tematske sjednice Gradske skupštine grada Zagreba sa samo jednom jedinom točkom dnevnog reda, a to je situacija u Zagrebačkom holdingu. Dame i gospodo, mi ovdje predstavljamo građane grada Zagreba, naravno prvenstveno one koji su glasovali za nas i za naše ideje, ali ja bih rekao ne samo njih, nego također i glasače platforme Možemo, koji su sada sigurno potpuno šokirani i zabrinuti. Nakon jučer objavljenih tekstova dobili smo velik broj upita zabrinutih građana koji traže hitne reakcije. I zato mi danas i hitno reagiramo. Pitam ovdje ja nas sve zajedno, je li ovo važno pitanje? Ljudi dragi, ima li išta trenutno važnije za građane grada Zagreba od ove situacije? Ili još konkretnije, da li se tu radi o nekim skrivenim namjerama kako gradske uprave, tako i gradonačelnika grada Zagreba, ili ne? Mi mislimo da je ovo sramota. Ali bez obzira na tu sramotu, moramo dobiti odgovore koje zaslužujemo i zato tražimo sazivanje hitne tematske sjednice. Dame i gospodo, iz početka smo mislili kako je ovdje riječ o početnom nesnalaženju, posebice zbog kroničnog nedostatka bilo kakvog radnog iskustva našega gradonačelnika. Zatim smo ovdje vidjeli kako je riječ o pogodovanju donatorima i bliskim ljudima platforme Možemo, a povjerenstvo za sukob interesa još i dalje se bavi ovom temom. Ali sad, nakon ove jučerašnje, rekao bih s pravom bombe, potpuno je vidljivo da je riječ o opasnim ljudima sa vrlo opasnim nakanama. Nadzorni odbor koji dogovara toliki kredit bez znanja uprave, dame i gospodo, to je strašno, to potpuno izlazi iz okvira nadležnosti rada nadzornog odbora. Išao bih i dalje pa bih rekao da su ovo protuzakonite radnje. Nadzorni odbor koji na kritike uprave odgovara rečenicom ja sam vuk, a ti si ovca. Kakvi su to ljudi? Dame i gospodo, što je to? Jesu li to ti sjajni kadrovi? Ti stručni ljudi koji su ovdje došli kako bi preporodili grad Zagreb? Da budem malo i sarkastičan, jesu li to djeca koja se igraju sa tako velikom i najznačajnijom tvrtkom u gradu Zagrebu, kao što je napisao gospodin Samodol? Ili je riječ o ljudima koji imaju viziju potrebnih organizacijskih promjena i znanja o velikim i kompleksnim sustavima? Potpuno je jasno u bilo kakvom upravljanju da ako se želi ispravno postupati po donošenju odluka, one se mogu donositi samo na temelju stručnih prijedloga i stručnih mišljenja. Kako vidimo, ovdje struka ne postoji. Nema. Nula bodova.
Sada radi ove dječjih igara otišla je jer nije mogla raditi s ljudima koji ne razumiju osnovne procese upravljanja. I zato tražimo odgovore. To je dužnost gradonačelnika, to je dužnost njegovog tima, to je njihova obveza, to je njihova odgovornost. Na kraju želim reći sljedeće. Postupci platforme Možemo su već demantirali ono što im je bila najjača poruka u predizbornoj kampanji, a to je rečenica znamo i možemo, te imamo program i modele za bolji grad Zagreb. Znači, šta je ovlast uprave društva, a šta je ovlast nadzornog odbora? Ovdje je definitivno i evidentno, ako je ovo sve istina što je izjavio gospodin Samodol, da je nadzorni odbor prekršio svoje ovlasti.